Ja sam Željko Lepotinec, ja sam postolar i radim i djelujem u Dugom Selu. Obrt je počeo djelovati 1991. i radim u kontinuitetu, znači 27 godina. Prvobitno sam krenuo sa popravkom obuće, a kasnije se pokazalo potreba za nečim više, pa sam otvorio izradu ključeva i oštrenje noževa, sječiva, mesarskih alata i sl. Ljudi popravljaju obuću ako je obuća koju kupe kvalitetna i napravljena od kvalitetnih materijala, onda se da i tretirati takva obuća. Obuća koja je rađena od nekakvih neprirodnih materijala, onda jednostavno se ne da niti tretirati i ne isplati se raditi. Najčešće se vrši izmjena potpetice i poluđona. Tu je izmjena patent zatvarača, usluga ljepljenja, šivanja i to je najčešće. Ja vjerujem da ljudi znaju što znači ručno izrađena obuća i da ljudi to znaju cijeniti, samo vjerujem isto tako da je platežna moć našeg čovjeka puno manja nego u odnosu 20 godina unazad i ljudi rijetko kupuju takvu obuću. Mislim da jednostavno si ne mogu priuštiti nešto tako. Moji planovi za budućnost su da se održim na tržištu ovako kako je, možda ću uvesti još neke novitete, proširiti nekakvu djelatnost, vidjet ću, ali moja velika prednost je to što sam ja u svom poslovnom prostoru i mislim tu ostati.